Svakodnevno nam iskustvo govori da čovjek ne može živjeti bez nade, da je on biće koje se nada. Emisija liječnika i zdravstvenih djelatnika Nadom nošeni. Dragi slušatelji Radio Marije, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne emisije u kojoj govorimo o psihološkim temama. U posljednoj emisiji govorili smo o stresu kod odraslih. No, ne smijemo zaboraviti ni da su i djeca i mladi izloženi stresu zbog epidemije koronavirusa i potresa i da sve to proživljavaju na donekle drugačiji način. Zaočekivati je da će navedene izvanredne situacije koje su unijele veliku promjenu u naš svakodnevni život dovesti do stresom uzrokovanih tegoba i kod djece i kod mladih. Mnoga su djeca i mladi prepravljeni neugodnim emocijama, a uloga nas odraslih je da umirimo taj jedan kaos i vrtlog emocija koji se događaju u njima, te im pomognemo da razriješe teškoće s kojima se suočavaju. O tome kako možemo prepoznati stres kod djece i mladih i kako im učinkovito pružiti podršku, razgovaramo s jednom od vodećih stručnjakinja u području dječje psihologije, kliničkom psihologinjom, psihoterapeuticom, sveučilišnom profesoricom i ravnateljicom Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba, gospođom Gordanom Buljan-Flander. Profesorice Buljan-Flander, dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Iako ste zasigurno dobro poznati našim slušateljima, molim vas da nam se za početak predstavite. Pa evo, vi ste rekli par značajnih stvari, što radim, čime se bavim. Dodala bih još da je moje posebno područje interesa tijekom cijele moje karijere i znanstvene i kliničke zaštita djece i u tom smislu sam i ekspert Vijeća Europe upravo u području zaštite djece, a poliklinika koju vodim je primjer dobre prakse upravo za 47 zemalja članica Europe upravo u području zaštite djece. Inače sam još i sudski vještak pri Županijskom sudu u Zagrebu i pišem knjige, pišem znanstvene radove, pišem priručnike, brošure, sve se uglavnom odnose na odgoj i zaštitu djece. Hvala vam. Evo, kao i inače, a osobito u posljednje vrijeme, vrlo ste aktivni u promicanju potrebe za brigom o mentalnom zdravlju djece i mladih, osobito u ovim neobičnim vremenima kroz koje prolazimo. Možete li našim slušateljima opisati na koje znakove stresa kod djece i mladih trebaju obratiti pažnju i razlikuju li se možda ti znakovi ovisno o djetetovoj dobi? Da, svakako dijete u različitoj dobi različito reagira. Moramo paziti recimo kod predškolske manje djece ako se dogode neke promjene u ponašanju, poput toga da ne želi više spavati samo, hoće se vratiti roditeljima u krevet, ili dijete koje je prestalo dudati palac počne ponovo dudati palac, koje više nema pelene ponovo počne mokriti u krevet, onda znamo da zapravo se s djetetom nešto događa. Isto tako ako dijete počne boljeti glava, boli trbuh, ili ako dijete postane agitiranije, nervoznije, eksitirano, ili ako se počne povlačiti u sebe, dobro je znači da roditelji promatraju svoje dijete, da vide je li došlo do nekih promjena u ponašanju i ako ne prođe u period do 2, 3, 4 tjedna, onda bi bilo dobro da potraže stručnu pomoć. Otvorilo se puno linija za psihološku pomoć odmah nakon potresa u Zagrebu, tako da roditelji mogu i telefonski se posavjetovati i u odnosu na sebe i u odnosu na djecu. Kad govorimo o školskoj djeci, neki simptomi se preklapaju i školska djeca mogu imati separacijsku tjeskobu, separacijski strah, barem ona u manjim, nižim razredima osnovne škole. Školska djeca također mogu imati psihosomatske smetnje, da im lupa srce, da ih boli glava, da ih boli trbuh. Školska djeca mogu biti agresivnija, pa onda moramo ipak vidjeti što se događa iza tog ponašanja, što je uzrok tom ponašanju, a ne samo da idemo odmah sankcijama prema njima. Smetnje koncentracije, smetnje spavanja, teže usnivaju, češće se bude, mogu imati noćne more. A adolescenti, posebno kod adolescenata, treba voditi računa
jesu li skloni rizičnim ponašanjima. Inače, adolescencija je period kada je normalno i razvojno da su skloni rizičnim ponašanjima, da žive samo u sadašnjosti. Vi adolescentima ne možete reći kad završiš školu pa kad se zaposliš, da bi oni shvatili što vi mislite, jer njima je život ovdje i sada. Znači, upravo zbog njihove razvojne faze se zaista može dogoditi da rizičnije voze motore, da idu, ulaze u neke situacije u koje možda i ne bi ulazili bez obzira što su adolescenti. Isto tako se može dogoditi da budu agresivniji, da imaju više nekih eksitiranih ponašanja ili da budu depresivniji. Znači, mogu ići ili agresijom ili depresijom i anksioznošću. Dakle, i to su situacije kada je dobro se obratiti pažnju na to što se događa, razgovarati s njima. I ako ne možemo do njih doprijeti, onda ih ipak nagovoriti da zajedno potražimo stručnu pomoć. Evo, ovo sve što ste nabrojali stvarno su različite teškoće, ovisno o dobi. O čemu još ovisi reakcija djece i mladih na stres? Ima li to veze sa temperamentom, sa nekim drugim faktorima? Ima veze sa puno faktora. Vrlo je bitno kakva su iskustva prethodnog stresa, traume, koliko su oni imali podrške u prethodnim nekim kriznim situacijama. Uvijek je bitno da znamo da je zapravo reakcija na stres, reakcija na traumu ovisna ne samo o tome što se događa danas, nego što se događalo i jučer. Znači, kumulativni su efekti. To se više traume, stresa, kriznih situacija nagomilalo, dijete je rizičnije. Jako je bitno koliko dijete ima podrške, koliko ono što ne možemo djelovati, koliko je dijete imalo podrške prije, ali možemo djelovati koliko će podrške imati danas. Djeci je najvažnije da imaju roditelje koji su brižni, koji su emocionalno dostupni i koji će biti tu kad se, posebno kad se nađu u kriznim i stresnim situacijama, i koji će biti onda njihova sigurna baza. Ja često znam reći da se dijete zapravo manje ogleda u zrcalu, puno se više ogleda u licu roditelja, u reakcijama roditelja. Dakle, nije podrška samo riječima bit će dobro ili to će proći. Podrška je da dijete vidi da je nama zaista stalo, da smo tu za njega, da smo tu s njim, da smo bez obzira što god to dijete napravilo da se može nama obratiti, a posebno kad je malo dijete u prve 2, 3, 4 godine života je bitno da smo emocionalno dostupni, da odgovaramo na njegove razvojne i emocionalne potrebe. Ja govorim o potrebama, ne o željama. Ne možemo djetetu ispuniti sve želje, ali ako dijete pruži ručice prema nama da ga uzmemo, nećemo reći naviknut će se na ruke pa ga nećemo uzeti kao što su naše bake znale nama reći. Ne, dijete ima potrebu za fizičkim kontaktom i nećete ga nositi sa 15, nosit ćete ga sa godinu dvije i pomazit ćete ga i time ga nećete razmaziti. Razmazit ćete ga ako umjesto njega u 7. razredu čitate i pišete lektiru. Dakle, pomaziti, maziti dijete, fizički kontakt s djetetom, zagrljaj, to su vrlo snažni zaštitni faktori i za kasnije sučeljavanje sa stresnim, kriznim i traumatskim situacijama za dijete. Mi psiholozi puno pričamo o privrženosti, puno pričamo upravo o toj bazi koju roditelji daju u prve godinu, 2, 3, 4 života. To je kao kad gradite kuću. Ako ste napravili dobre temelje, gore, što god sagradite, neće lako potres rušiti. Ali ako nisu dobri temelji, kako god vi gore gradili katove, mali potres će lako kuću srušiti. I sad kad sam već spomenula potres, željela bih se obratiti roditeljima koji su doživjeli sa svojom djecom potres, koji su na potresom pogođenim područjima. Mislim da je zaista važno da roditelji prihvate i svoje reakcije. I oni su se prepali, naravno da su se prepali, i ja sam se prepala, i vi ste se prepali. Bitno je da znaju da je njihova reakcija, kakva god bila na potres, normalna. Dakle, nije nenormalna njihova reakcija, nenormalne su okolnosti, nenormalan je potres. Ali isto tako, nakon te prvotne reakcije i nakon toga što se jesmo svi prepali, dobro je da djetetu modeliramo ipak adekvatne načine sučeljavanja sa stresnim, kriznim, traumatskim situacijama. Znači, što prije se smiriti i što prije s djetetom porazgovarati kako ćemo reagirati ako se dogodi novi potres
i na neki način dati i djetetu osjećaj kontrole nad situacijom. Znači, ako se, kako dijete će nas pitati, mama, tata, hoće li se opet tresti, hoće li biti novi potres, najradije bismo mi odgovorili neće, jer želimo zaštititi djecu. Ali to nije istinit odgovor, mi ne znamo. Istiniti je odgovor, ne znam, ali ako bude, ajdemo se dogovoriti što ćemo napraviti, da budemo sigurni, da budemo maksimalno koliko je moguće sigurni, stat ćemo po taj štok, nakon toga ćemo izaći tu i tu, okupit ćemo se na tom i tom mjestu, stavit ćemo u torbu, u tvoj ruksakić, ono što ti poželiš i ono što ja smatram da je potrebno, i na taj način djetetu dajemo osjećaj kontrole nad situacijom, a i nama to pomaže kad imamo plan kako ćemo reagirati. Mislim da je važno naglasiti i da djeci treba dati vremena, jer mnogi roditelji su mi se u zadnje vrijeme javili i rekli pa on već 2-3 tjedna ima teškoće u ponašanju i dalje se boji potresa. Što možete reći o tome? Da, treba biti podrška djeci, razgovarati s njima i o tome da se boje. Ne treba sad forsirati previše emocionalno, s obzirom da mi ne znamo hoće li još biti neki potres, mi ne možemo sad početi prorađivati djetetovu traumu, djetetov stres. Idemo jačati kognitivno. Znači, razgovarati o tome što je to potres, nikako mu reći to je zato naša kuća se tresla jer se ti zalupio vratima. Jer neki roditelji su u najboljoj namjeri to rekli djeci. Neki su objašnjavali čudovištima, vješticama. Isto u najboljoj namjeri nikako to ne reći, nego reći istinu, onoliko koliko dijete može shvatiti. Znači, zemlja se pomiče, pa dok se ne smjesti, mi ćemo se tresti. Može se dogoditi da se još dogodi jedanput, dvaput ili više puta, ali mi ćemo napraviti to i to. Treba dati djetetu vremena da prihvati i svoje emocije i da prihvati da zapravo živi sad s tim i da živi u tome. Ali ako smetnje traju duže, recimo 2, 3, 4, 5 tjedana, dobro je potražiti stručnu pomoć. Ali isto tako, na primjer, ovi vaši roditelji koji su vam se žalili, ako se ne mogu s tim nositi, neka ni ne čekaju da prođe više tjedana, dobro je da se porazgovaraju sa stručnjakom, pa ako ništa, stručnjak će ih umiriti i reći da je normalno da reakcije traju neko vrijeme. Roditeljima je teško vidjeti da djeca imaju separacijski strah, da se boje, da ih boli glava, da ih boli trbuh, da imaju noćne more, i naravno da bi htjeli da to što prije prođe. Ali dobro je da ima jako puno stručnjaka koji govore javno na radiju, na televiziji, pišu na portalima, u medijima. Tako da roditelji zaista danas imaju puno prilike za psihoedukaciju i da shvate koje reakcije su uobičajene i očekivane. Jer roditelji su prvi prirodni pomagači djeci. Oni su prije nas stručnjaka. I ako uz roditeljsku podršku, uz roditeljsku ljubav, uz jednu dobru obiteljsku atmosferu koja je podržavajuća za dijete, smetnje ne nestanu, onda treba potražiti stručnu pomoć. Još bih htjela reći da su uz roditelje prirodni pomagači i nastavnici. Nastavnicama također treba podrška kako bi mogli biti podrška svojoj djeci. Evo, spominjemo potres, to nam je jedan uzrok stresa u zadnje vrijeme, drugi je pandemija koronavirusa. Što je različito u ta dva straha i dva stresa za djecu? Zašto im je pandemija koronavirusa stres, a zašto im je potres stres? Pa evo, ja puno radim s djecom i djeca kad pričamo o koroni, uglavnom izražavaju strahove da će oboljeti oni, da će oboljeti njima draga osoba. Nekad se boje ići spavati jer se opet boje da ujutro kad se probude će se dogoditi nešto na što oni ne mogu utjecati. Ali u pandemiji ipak imaju veću mogućnost kontrole nad situacijom nego u potresu. Imaju mogućnost da im se i objasni što je to virus, kako mogu kontrolirati da ne dobiju virus, pa će prati ručice. Maloj djeci možemo objasniti tih 20 sekundi, na primjer da stavimo u dozu od sapuna, stavimo šljokice i to pošpricamo djetetu po ručicama i objasnimo, evo tako se i virus pere. Taman toliko negdje treba vremena koliko da se isperu šljokice, toliko treba prati ručice. Nosit ćeš masku, nećemo mu reći nosit ćeš masku zato da ne ubiješ baku.
strašenje djece nije nešto što će dovesti do dobrih rezultata, nego štitit ćemo baku na taj način što ćeš ti nositi masku. I djeci u pandemiji tim postupcima zaštite i tim mjerama dajemo osjećaj da oni mogu utjecati na to da niti ne dobiju, niti prenesu virus. Potres je nešto što ni na koji način ne možemo kontrolirati, osim ako imamo plan kako ćemo reagirati. Mada i pandemija i potres za mnogu djecu jesu traumatska situacija. Upravo zbog toga Povjerenstvo za zaštitu mentalnog zdravlja djece i mladih grada Zagreba, na čijem sam čelu, je organiziralo već u 4. mjesecu diseminaciju. Dijelili smo razne materijale o otpornosti djece i o razvijanju otpornosti kod djece svim školama, vrtićima, socijalnim ustanovama, fakultetima za razvijanje otpornosti kod mladih, da ih učimo i da ih podržimo kako se nositi sa stresnim i traumatskim reakcijama, jer literatura kaže da u prijašnjim krizama, u prijašnjim pandemijama, izolacijama, karantenama je 20 do 30% djece izašlo sa elementima posttraumatskog stresnog poremećaja. Dakle, mi smo već u 4. mjesecu krenuli raditi na jačanju otpornosti kod naše djece u Zagrebu i sad upravo provodimo screening kod sve školske, dakle osnovnoškolske i srednjoškolske djece u Zagrebu. Nastavnici, razrednici će roditeljima poslati link. Roditelji će ispuniti upitnik kojima ćemo provjeriti ima li njihovo dijete povećanu anksioznost, povećanu depresivnost i posttraumatski stresni poremećaj, što se najčešće događa i u pandemiji i u potresu. Pa evo, ja pozivam roditelje, ako nisu do sad dobili link od svojih razrednika, da pitaju razrednike da im proslijede taj link, jer će tako vidjeti kako su njihova djeca, a mi ćemo znati koliko zagrebačke djece ima pojačane simptome anksioznosti, stresa, odnosno elemente posttraumatskog stresnog poremećaja, pa ćemo znati razviti i programe kako pomoći toj djeci. Evo, ovo je još jedna hvale vrijedna i korisna intervencija sa strane vaše poliklinike. Spomenuli ste ove neke uistinu zabrinjavajuće podatke o tome koliko djece ima simptome posttraumatskog stresnog poremećaja itd. Nekoliko puta ste spomenuli riječ trauma. Možete li malo pobliže objasniti našim slušateljima koja je razlika između stresa i traume? Je li potres bio traumatski događaj za djecu i postoji li razlika možda između djece iz grada Zagreba i Zagrebačke županije kada su proživjeli stres u ožujku i u prosincu s obzirom na djecu iz Sisačko-moslavačke županije koja su proživjela nešto razorniji stres u prosincu? Dakle, rekla sam da i pandemija i potres mogu biti traumatski za djecu, međutim, s obzirom da su djeca koja su direktno pogođena potresom, dakle, doživjela puno jače reakcije i ljudi oko sebe i rušenja kuća i gledali reakcije roditelja, reakcije ljudi koji su spašavali svoje bliske osobe, sigurno su ta djeca puno rizičnija da za njih potres bude traumatsko iskustvo nego oni koji su doživjeli neki blaži potres ili ga uopće nisu doživjeli nego su vidjeli na televiziji. Ali i djeca koja su vidjela na televiziji, dakle koja nisu neposredno doživjela potres ili u Petrinji, Glini, Zagrebu, također su reagirala na tu situaciju gledajući na televiziju, medijima što se događa. Kad govorimo o razlici između stresa i traume, važno je naglasiti da stres, dakle reakcija, ovisi o našoj subjektivnoj procjeni stresora, o subjektivnoj procjeni kako gledamo na taj događaj, je li opasan, možemo li na njega djelovati. A trauma ne ovisi o subjektivnoj procjeni. Trauma izaziva reakcije gotovo kod svih ljudi jer je direktna prijetnja zdravlju i životu. Tako da, kažem, i jedno i drugo ima obilježje traume i nije onda nenormalno da djeca i mi odrasli reagiramo traumatskim reakcijama. Nije nenormalno da te reakcije i traju neko vrijeme, jer nakon potresa djeca koja k nama dolaze iz Siska, iz Petrinje, iz Gline, imaju baš tipične traumatske reakcije, poput izbjegavanja onoga što ih podsjeća na traumu, trzaju se na svaki zvuk,
trzaju se na neki nagli, ne znam, padne čaša ili lupi se vratima. Isto tako proživljavaju kroz noćne more što se događalo ili imaju flashbackove, dakle slike traumatskog događaja. I dokle god je situacija takva da potresi još uvijek traju, važno im je da imaju podršku prirodnih pomagača, važno im je da imaju i dostupnost stručnjaka mentalnog zdravlja, a nakon što se situacija smiri, onda zaista će biti potrebno kod neke djece prorađivati traumu i zaista uključiti ih u tretman. Ali ono što je dobra vijest je da kod većine djece to prođe uz podršku prirodnih pomagača. Dakle, roditelji ne trebaju previše brinuti ako su sada te reakcije tako snažne, ne znači da će one i ostati. Ali s druge strane, ako ostanu, ako perzistiraju, nije sramota potražiti stručnu pomoć, zato postojimo mi stručnjaci. Kad već govorimo o potresu i reakcijama djece, ja bih također pozvala roditelje da kontroliraju i paze što djeca gledaju na televiziji, jer kad mala djeca, kad gledaju rušenje kuća koje se neprestano ponavlja, oni misle da se te kuće ruše ovdje i sada i da je puno više kuća srušeno nego što zaista je i da je opasnost veća nego što zaista je. Zato je važno i razgovarati s njima. Što se dogodilo, reći im istinu kratko, ako je malo dijete kratko, ne treba previše obrazloženja, ali i s većom djecom gledati otkud oni crpe informacije, da to budu provjereni izvori. Jer veća djeca su na raznim društvenim mrežama, čitaju razne pogrešne informacije koje neko pušta. Kažu meni neki mladi, kaže ja sam shvatio da je to neko pušta iz čiste zafrkancije, ja sam se užasno ustresao, prepao. Dakle, i sa odraslom djecom koja i sami idu ni na društvene mreže i portale, čitaju portale, zajedno pročitati iz provjerenih informacija i to 1-2 puta dnevno. Ne cijeli dan gledati televiziju, ne slušati vijesti ujutro pa u podne pa u 5 pa u 7:30 pa ne znam u 10, jer mi onda hoćemo zapravo odrasli možda čuti nešto što će nam dati nadu, nešto pozitivno, a zapravo djecu koliko god je to u pozadini, koliko god su to vijesti njima u pozadini jer se oni nečega igraju, to njih opterećuje i dodatno ih straši. A i sami sebi i mi odrasli tako stvaramo dodatni apsolutno, apsolutno, stres. Apsolutno. Tako da neću govoriti o odraslima jer sam čula da ste imali prošlu emisiju o tome, ali bitno je da mi, govorit ću samo u kontekstu brige o djeci, moramo brinuti o sebi da bismo mogli brinuti o djeci. Znate, ono ko u avionu. Prvo stavite masku sebi pa onda djetetu. Tako da da bismo mi imali kapacitet brinuti o djeci, a i da bi djeci modelirali adekvatne načine sučeljavanja sa stresom. Ako dijete gleda da mi gledamo vijesti 10 puta dnevno ili 5-6 puta dnevno, onda će ono imitirati naša ponašanja. Ali nađimo vremena za sebe, nađimo vremena za neke aktivnosti koje nas vesele, ali i nađimo vremena za tu našu djecu, jer kad smo doma s njima, ja razgovaram puno s roditeljima i oni mi kažu, kad sam doma s djetetom imam dojam da sam cijeli dan s njim, ali kad idemo se razgovarati, koliko ste se danas puta obratili djetetu da ga pitate kako je, što radi, pokazali interes za ono što ono radi, jeste li proveli s njim sve skupa u komadu pola sata? Nisu. Jer kad smo doma mislimo, evo tu smo s djetetom, ali radimo nešto drugo. I ako smo cijelo vrijeme okupirani nečim drugim i ne vidimo to dijete, koja je poruka djetetu? Nisam važan. Nisam važan, mama i tata me ne vide. A kad se najviše osjećamo voljeni? Kad nas se vidi. Tako je, ne smijemo ništa usput raditi i usput se družiti, provoditi vrijeme s djetetom, nego mu trebamo posvetiti pažnju i vrijeme. Da, i to ne mora biti sad 3-4-5 sati. Ako imamo dvoje, troje djece, posvetimo 15-20 minuta, ali svakom posebno, svakom pojedinačno. Tako da to dijete dobije nas, kompletno nas cijele tih 15-20 minuta i da ima priliku reći nam što ga je mučilo tog dana, ima nešto čega se boji, ima nešto čemu se veseli. Da se veselimo zajedno s njim nečemu što ono hoće podijeliti s nama. Dragi slušatelji, sada nam slijedi jedna glazbena stanka nakon koje ćemo nastaviti razgovarati kako možete pomoći djeci u nošenju sa stresom. Emisija liječnika i zdravstvenih djelatnika Nadom nošeni.
Dragi slušatelji, dobrodošli natrag. S nama je u studiju klinička psihologinja, psihoterapeutkinja, sveučilišna profesorica i ravnateljica Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba, gospođa Gordana Buljan-Flander, i razgovaramo o stresu kod djece i mladih. Profesorice Buljan-Flander, cijelo vrijeme govorimo o nekim negativnim posljedicama. Je li moguće da djeca i mladi, unatoč ovim objektivno teškim okolnostima s kojima se susreću, ne samo da se uspješno suoče sa tim nedaćama, nego možda i da napreduju unatoč njima? Često se u zadnje vrijeme govori o imunitetu koji nam daje cjepivo od koronavirusa. Postoji li neki psihološki imunitet, neka otpornost koju možemo razvijati kod djece i mladih? Da, ja mislim da je zaista važno da radimo na otpornosti djece od samog rođenja, njihovog rođenja, i na taj način ih pripremamo za život. Ja radim s djecom cijeli život i radim s traumatiziranom djecom, radim s djecom koja su žrtve zlostavljanja, radila sam u mojoj karijeri barem sa 1700 seksualno zlostavljane djece. Neka djeca su zaista imala teške simptome traume, neka djeca su bila suicidalnija, neka djeca su trebala dugotrajne tretmane, pa i nakon toga nisu se baš oporavila, ali jedan dio djece je doživio posttraumatski rast. Dakle, djeca koja su imala podršku, koja su imala podršku obitelji, koja su imala podršku sustava, koja su imala jednu ipak dobru sliku o sebi koju su im dali bliski članovi obitelji, koja su imala nadu, koja su imala vjeru, su izašla jača i spremnija za nošenje sa stresom, mudrija, kao da su mudriji od svoje generacije izašli. Dakle, oni su doživjeli posttraumatski rast. Tako da i prije pandemije i prije potresa sam svjedočila o posttraumatskom rastu te djece. I ta djeca koja doživljavaju teške traume su često djeca koja i nama daju snagu, jer ja im se divim. Dakle, oni prežive godinama u jednoj traumatskoj situaciji gdje su oni izloženi užasnim traumama, i to od najbliskih ljudi koji bi trebali o njima brinuti. Dakle, oni su preživjeli, oni su funkcionirali i na socijalnom planu, i na škole, i na obiteljskom planu. Tako da djeca koja imaju određene faktore otpornosti zaista mogu ne samo se adekvatno nositi sa stresom i traumom, nego i doživjeti posttraumatski rast kao i mi odrasli. Evo, ovo što govorite da iz tako teških situacija može u stvari doći do posttraumatskog rasta nam daje nadu da i iz ovih situacija pandemije i potresa se isto može dogoditi. Kako to možemo postići? Koji su ovi faktori otpornosti koje ste spomenuli? Pa zapravo jedan od najvažnijih faktora otpornosti je sigurna privrženost roditeljima. Znači, ako dijete ima podržavajuću obitelj, ako dijete ima razumijevanje unutar svoje obitelji, ako reagiramo na djetetove razvojne i emocionalne potrebe, to ne znači da moramo biti 24 sata s djetetom. Ali kad jesmo, da zaista budemo, da ga vidimo, da ga čujemo i da dijete dobije sliku ja sam vrijedan mamine, tatine ljubavi i pažnje. Ako nam dijete donese crtež pokazati mama, tata vidi, da ne ostanemo, da ne razgovaramo na telefon i kažemo nemoj sad i poslije zaboravimo. Obratimo pažnju, makar kad završimo taj telefonski razgovor, komentirajmo taj crtež. Ja bih htjela napomenuti da je važno i dati nekakvu konkretnu, specifičnu pohvalu djetetu, a ne samo onako, ma da, super si to napravio. Točno. Nego recimo, sviđa mi se kako si koristio različite boje, kako si Točno. Boja unutar linija, kako sigurno si se sunce. Potrudio. Da, upravo tako. Dakle, pokazati da smo zaista doživjeli taj crtež. Isto tako, ako dijete hoće s nama podijeliti nešto što je taj dan doživjelo u vrtiću, čujmo ga, razgovarajmo s njim. Ako hoće reći, meni je teško što se ne viđam s prijateljima, a nama je teško jer smo izgubili posao, ne znamo kako ćemo do kraja mjeseca preživjeti, nemojmo misliti, ma šta je njemu teško, ja imam puno većih briga. To je njemu najveća briga na svijetu i obratimo pažnju na to.
A opet kažem, to ne znači da mi moramo ispunjavati djetetove sve želje, ali pokazati mu da ga vidimo, da ga čujemo i da smo tu za njega. To jača otpornost, to je snažan faktor otpornosti, jer tako dijete stječe sliku ne samo ja sam vrijedan roditeljske ljubavi i pažnje, nego i svijet će biti tu za mene kad ga ja budem trebala. Također možemo jačati otpornost kroz zahvalnost. Zahvalnost je jako veliki faktor otpornosti. Dakle, nemojmo samo razgovarati kako nam je u ovoj situaciji teško, što nas sve čeka, čega se sve bojimo, što sve to je istina, ali ajdemo naći s djetetom na čemu danas trebamo biti zahvalni. Je li to danas je lijepi dan pa možemo prošetati? Je li to što možemo ponovo krenuti u školu? Je li to što je dijete nešto lijepo čulo od svog prijatelja? Dakle, naći neki razlog zašto možemo biti zahvalni. Možemo s djecom na papiriće pisati sve situacije zbog kojih možemo biti zahvalni i u jednu staklenku stavljati te papiriće. Možemo imati staklenku zahvalnosti. Radimo s djecom na nadi. Šta je to čemu se dobrome nadamo, uočimo i pozitivne stvari. Socijalni kontakti su vrlo, vrlo snažan faktor otpornosti. Ovo je bilo vrijeme, 2020. je bila vrijeme kad smo imali fizičku distancu, ja ne volim reći socijalna distanca, jer nam nije potrebna socijalna distanca, nego fizička distanca, ali onda jačajmo socijalnu bliskost. Ako ne možemo fizički, onda možemo kroz male ekrane protiv kojih smo prije bili da se puno koriste i sad je problem što se previše koriste, ali oni nam sad omogućuju da vidimo baku, dedu, videolinkom, preko Zooma, preko Skype-a, preko WhatsApp-a. Ja preporučam cjeloviti kontakt, da to ne bude samo čut se na telefon, nego se i vidjeti, da vide bakin izraz lica, da mu se baka veseli, da ga baka voli, dedin izraz lica. Dakle, to su sve faktori koji jačaju otpornost kod djece. I kad govorimo o posttraumatskom rastu i jačanju otpornosti, ajdemo kao roditelji prihvatiti da 2020. a čini mi se i 2021. neće biti godina u kojoj će djeca savladati svo gradivo koje je bilo predviđeno planom i programom. Neće možda naučiti sve jednadžbe koje su bile predviđene, ali su dobili i imali priliku naučiti puno stvari koje im jačaju otpornost. Naučili su se solidarnosti, učili su se zajedništvu, učili su se pomaganju drugima. Otpornost ćemo jačati kod djece i tako što će odnijeti hranu i ostaviti pred vratima nekome koji je u izolaciji, što će se odreći svoje nove igračke koju su trebali dobiti od roditelja, pa će te novce ili tu igračku poslati djetetu u Glini, Petrinji ili nekom potresom pogođenim području gdje je dijete izgubilo dom i sve svoje igračke. Dakle, ovo je vrijeme kada djeci dajemo znanja koja će im za život trebati puno više nego neka gradiva koja su trebala naučiti u školi, bilo online, bilo uživo, i cijenimo to. Cijenimo to i budemo zahvalni da djeca mogu i to naučiti. Kad govorimo o zahvalnosti, i molitva je nešto što jača otpornost i zahvalnost na raznim milostima koje smo dobili isto tako jača otpornost. Tako da ima puno načina da s djecom radimo na jačanju otpornosti. Ja bih uputila roditelje i stručnjake na stranice poliklinike poliklinika-djeca.hr i na Zagreb.hr, platforma na dlanu. Ima jako, jako puno materijala koje mogu raditi s djecom, koje mogu crtati, bojati, razgovarati, razne kreativne tehnike kojima se kod djece dokazano jača otpornost. I evo, upućujem roditelje, sve se može besplatno skinuti, ništa ne moraju plaćati, skinuti s naših stranica i raditi sa svojom djecom. Da, uistinu ima jako puno korisnih i savjeta i materijala i za djecu i roditelje i za različite situacije. Kad ste već spomenuli polikliniku, možete li nam predstaviti ukratko polikliniku za zaštitu djece grada Zagreba, čija ste osnivačica i ravnateljica, u kojim slučajevima vam se roditelji mogu obratiti i koje sve oblike stručne podrške pružate? Naša poliklinika je osnovana krajem 2002. godine. Evo, mi postojimo 18 godina, mislim da smo nedavno postali punoljetni. I prošlo je preko 20.000 djece, 21, 22, 23 tisuće djece kroz polikliniku.
Prvo smo htjeli biti mjesto za djecu sa različitim traumatskim i stresnim iskustvima, a onda smo shvatili da postoji puno djece koja su u riziku za traumatska i stresna iskustva, tako da zapravo primamo svu djecu. Možete li samo spomenuti koja su to djeca koja su u riziku, koji su rizični faktori? Da, mi smo najprije htjeli biti za poliklinika koja će pružati pomoć djeci koja su doživjela fizičko, seksualno, emocionalno zlostavljanje i neka druga traumatska iskustva, ali smo na kraju shvatili da su u riziku djeca koja imaju smetnje učenja. Dakle, oni su isto u riziku da dožive traumatska iskustva, ako ništa, neadekvatne reakcije roditelja, koje ne moraju biti traumatska, mogu biti stresna, može biti emocionalno zanemarivanje, može biti emocionalno zlostavljanje. ADHD djeca, djeca koja su hiperaktivna, djeca koja su doživjela bullying u školi, koja su doživjela znači nasilje od svojih vršnjaka, djeca koja su tugujuća djeca, koja su izgubila blisku osobu. Neka djeca tuguju i za svojim kućnim ljubimcima, pa je potrebno roditeljima dati neki savjet. Znači, djeca koja trebaju neki poseban oblik školovanja, djeca koja imaju neke kronične bolesti. Dakle, pokrivamo jako, jako širok raspon problema kod djece. U zadnje vrijeme nam jako, jako puno dolazi djece iz visokokonfliktnih razvoda, jer to su djeca koja doslovno žive godinama u ratnoj zoni i koja su često emocionalno zanemarena ili emocionalno zlostavljena kad ih roditelji ne vide u međusobnim sukobima. Tako da dosta se čeka na red. Prije pandemije i virusa se čekalo po 3-4 mjeseca, prije pandemije i potresa se čekalo 3-4 mjeseca, ali smo uvijek imali hitne termine za određene situacije koje su traumatske za djecu. Sad smo počeli u pandemiji puno raditi i online, tako da pružamo podršku i online. Sad imamo najviše djece koja su doživjela traumatska stresna iskustva zbog potresa. Evo, tako da mogu nam se obratiti roditelji s bilo kojim problemom. Ako nije za nas, onda ćemo uputiti u onu ustanovu za koju je taj problem, ali u principu pokrivamo većinu razvojnih teškoća do 18. godine, kao i nekih traumatskih, odnosno stresnih situacija koje negativno djeluju na djecu. I imate različite profile stručnjaka, da, koji onda pružaju podršku i roditeljima i djeci. Ono što je specifičnost naše poliklinike i zbog čega, između ostalog, jesmo primjer dobre prakse u Europi, je multidisciplinarni pristup. Mi imamo 14 psihologa, 4 psihijatra, 2 socijalna radnika, 2 socijalna pedagoga, logopeda, neuropedijatra, medicinske sestre, imamo i pravnika. Imamo dnevnu bolnicu za djecu kojoj je potreban češći tretman, od toga koliko nam dolaze jednom tjedno ili jednom u 10 dana u redovnu psihoterapiju. Tako da imamo i terapijske pse. To su nam dodatni terapeuti na koje djeca jako dobro reagiraju i koji nam također pomažu u razrješavanju i posebno nekih traumatskih iskustava. Recimo, kad radim sa seksualno zlostavljanim djetetom, ako ima u krilu malog terapijskog psa, puno se lakše dijete otvori nego kad ne mazi tog psića. A pas osjeti uvijek traumu kod djeteta. Evo, iz svega što ste naveli, uistinu se naslućuje važna uloga koju vaša poliklinika ima i na tome vam zahvaljujem i pozivam roditelje i sve odrasle osobe i nastavnike koji rade s djecom, koji u svojoj okolini imaju djecu, da posjete, ako ništa drugo, vašu web stranicu, dakle web stranicu Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba, da potraže pomoć. Evo, postoje institucije koje mogu pružiti pomoć. I još jednom ću spomenuti onaj upitnik koji ste spomenuli, koji je screening i koji su roditelji trebali dobiti od svojih škola. Ako niste, evo, možete otići na stranicu. Na stranicu, nego pitati nastavnike, jer nismo htjeli staviti javno da se ne bi zlorabilo. Dobro, evo, pitajte svoje nastavnike što je s tim, kako bismo dobili u stvari nekakve objektivne podatke koliko djece pati od različitih i anksioznih i depresivnih simptoma zbog svega što se događa i kako bi se toj djeci mogla pružiti pomoć, kako ne bismo zakasnili u tome. Profesorice Buljan Flander, hvala vam na gostovanju. Dragi slušatelji, vjerujem da ste sada spremni prepoznati znakove stresa kod djece i mladih. Sve što se događa u proteklih godinu dana pokazalo nam je da djecu ne možemo u potpunosti zaštititi od životnih nedaća, ne možemo ih staviti pod neko stakleno zvono.
Ono što možemo učiniti je jačati njihovu psihološku otpornost, naučiti ih neke alate za nošenje sa stresom i pomoći im da uspješno prebrode stresne situacije s kojima se susreću, pa čak i da unatoč njima rastu. Gošća nam je danas bila profesorica Gordana Buljan-Flander. Emisiju je tehnički realizirao gospodin Andrej Paulus. Ja sam Iva Tadić. Srdačno vas pozdravljam do sljedećeg slušanja.